OM Cafe vam predstavlja. Pešadio, pešadio, ne tugujte, već podignite glave na desno. Tamo iznad prozora, djevojačke oči plave. Bojnik torbice, Dragan, mirno! Bože, druže kapitane, spaju ti li si? Kakav Smaja! Jebo ga, ti Đorđe, Smajo! Smajo! Jo! Bože, Dragane, pa ti nisi normalan. Pa ja znam da ti čitav život žališ što nisi prošao vojnu školu. Pa zato što se upisivalo po nacionalnom ključu, pa nemoj mi pričati. Pa što je stalno oblačiš, pa što je stalno pipaš, dodiruješ? Ne da mi Smiljka kod kuće, brate mili, a kako neću vidjeti ko nova je, čovječe, dragi, ko nova. Bože, Dragane, stvar, pa ja sve novije i novije. O, Dragane. Zdravo, Boško. Maskem baleki, a? Znam, niste vi u tom pazaru. Jeste čitali novine juče što je bilo, a? Sve više žene vole to kad se maskiraju u odnosima intimnim, jel to? Nisam ja znao da ste Smiljka i vi te igrice da volite, a? Mrš govno jedno malo! Sklonite prstiće, ne bi zubima otkinuo sada! Sram da te bude! Nisi vojsku služio, ne znaš šta je to? Muško bi da budeš! Pa mi prstićima mašeš, jel? Znam ja šta tebi fali. Ne znaš ti, nisi nikad bio sa pravom ženskom, da kažem ja. Ti ne znaš šta kad se... Da ženska kad... Da ti prevedem, Boškić, ako nisi razumeo. Dragan hoće da kaže njegovim jezikom da ti, kako da kažem, još nisi ostvario bliski kontakt treće vrste sa osobom suprotnog pola. Mada, sad što ga više gledam, a gledam ga 30 godina, ne svojom voljom, i meni je sve teže da shvatim kako je on uspostavio bliski kontakt treće vrste. Ajde, molim te, nemoj da se... Ajde, Dragane. Vidi, Boškić, Draganova žalja životna nije bio rad u servisu, da su mu ruke od ovde u tovat masti, ne. Niti mu je bilo želja da uzima pečate i da lepi ono na njih i da ovde pečatira predmete. Draganova životna želja bila je da bude oficir u JNA, Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Zašto? Zato što je ta vojska u ono vreme imala dobre privilegije. Nahranite, obuče, dati municiju, pucaš, dobra plata, solidni stanovi, velike kvadrature, u odličnim zgradama, nemojmo ni to zanemariti, kakvih danas nema, beneficiran radni staž, povrh svega, dobra penzija. To je Dragan želeo, ali nacionalni ključ ili šta već, pa stoga on slavi jer je... Dan armije ja slavim, 22. decembar uvijek, ga obilježim kako tako. Ha, kad je u Rudom prole... Ma šta ja te pričam uostalo, nema to ni veze s tim. Nismo uvijek torbice bili vojna familija, to se zna, on meni priča. Kakve privilegije. Pa više smo mi davali državi nego što je ona, kako bi rekao, nama davala, da kažem. Najbolji vojnici gdje god smo bili i drugo. Dobro, znam ja to, da mislim vi to, kako se ono zove, vi ste iz te krajine, vojne krajine, što se kaže. Ali čekajte, dosta više tih militantnih priča i toga. Drugo je vreme skroz, nije to više. Kako je šta pričaš ti, pa mi smo torbice ratovali na 3 kontinenta, jesi ti normalno? Prvi je Pranđer Špiro otišao sa Englezima u Arabiju, čovječe ga poslalo. Da podbuni Arape protiv Turaka u prvom ratu. Pa to je bilo razjedinjeno sve dolje, te princ Faisal, te šerif Ali, i on je njih lijepo spojio, bio na Abu Taj s njim, ko Grk Zorba što izgleda, i da vidiš kad je naprašio Turke iz Damaska. Kako je to bježalo, evo te sunce. A onda ga prebace nazad na Solunski front, jugoslovenski dobrovoljac, tako. Pa samo Englezi, jebno, gdje god je rat i mi, tu su ti Englezi. Baš imao zanimljiv život, taj baš pradeda. Pa dobro, sad, mislim, nije samo njegov pradeda bio i učestvovao u mnogim bitkama. Hajde kažem, i familija Čvarkovca, Pejićevi Salaša je nadaleko čuvena. Nego šta, od mog dede, rođeni brat, on je bio braca, dede Ignjata, pregazio sve živo. Pomeraniju išao, da ti ne pričam. Pa on je pričao nama kako je prešao Karpate, kaže da su zujeli meci, korojevi čela. Rat, kaže, krvavo, božiju mat, ali najžalije mi bilo konja. Veš ti šta je? Najžalije mu konja bilo. Kak je konja? Zato što je on imao kad je bio mali onog sad... Recimo, u kojoj vojsci je to bilo? Dobro, da ti rekli... Recimo, je li vam pokazivo rane pokazivo? Ali njegov, da kažem, rođak Zdravko, to je zanimljiva figura za proučavanje. On je bio u JNA oficir i tedanska služba. Zdravko, Zdravko! Da, kako se zarotilo? Rožalova se Zdravko ko ništa! Iskliznu kroz onu kapiju i ode Zdravko u privatnike. Kaže, dobro, drma, još je ušao u partiju. Ovako. Zato što je on uvijek bio u ovoj državi na službi. Služba je žrtva, ti to pojma nema. Vidi se u kojem ste ratu bili. Prije to je oficira i dan danas, intendante. Jel ti pukovnika Zobenice, s njim ćeš pričati o Zdravku. Da, ma nećete slušati. Ja tu slušam više, ti da mi vređaš familiju. Sram da te bude. Uvijek žrtva i odricanje. Nikog ja nisam vređao. Nikoga Đorđe vređao nije. Zdravko bio u vojsci. Ako je rekao za Zobenicu... Halo? Glavni je Hrvatar Čvrkov Đorđe. Halo? Ko je to? Možete malo razuvetije govorit, ništa vas ne razumem i ne derati se toliko, pišti. Vi ste rođače Zdravko. Nije, Dragan, izišao je. Izišao je napolje. Šta da mu kažem? 200 vetrovki pravo iz vojnog magacina, prva ruka i manjerke. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.